Fra Didak Buntić, hercegovački je franjevac koji je tijekom svog života ljubav svjedočio i riječima i djelima. On je prije više od 100 godina hercegovačkoj djeci osigurao život dostojan čovjeka. Kako se njegovo djelo nikada ne bi zaboravilo, u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog održan je zahvalni koncert Večernji zvon. Večeras je bilo super, sve nas je uhvatila neka euforija, pogotovo u početku. Evo, drago nam je što smo uspjeli ovdje nastupati, to je drago nam je što smo uopće došli do Lisinskog. Tamburaški orkestar Misericordia pod dirigentskom palicom Davora Markote oduševio je zagrebačku publiku izvedbama popularnih domaćih, ali i stranih pjesama. Uz njihovu pratnju u čast Fra Didaku su između ostalih nastupili i klape Mir Međugorje, Konkordija Međugorje i Darija Ramljak. Stvarno je bilo jedno prelijepo iskustvo kao i svaki put, evo kad nastupam sa tamburašima, tako da evo stvarno predivno, publika je bila odlična, evo super su nas prihvatili. Oduševljeni smo bili kad smo nastupali, veliko je pjevati u Lisinskom. Nije prvi put da nastupam inače s njima, ali prvi put je u Lisinskom da nastupam i to je jako dobro bilo. Iako prvi put u Lisinskom, članovi Tamburaškog orkestra Misericordia ime Fra Didaka Buntića nosili su po cijeloj Europi. Oduševljenje i ponos što mogu pjevati u čast ovom velikom čovjeku nikada ne skrivaju. Veseli smo kada nastupamo za njega, ispunjeni smo, srce nam je veliko jer znamo da za velikog čovjeka nastupamo i da je ovo sve u čast njega. Što možemo naučiti od Fra Didaka danas? Pa možemo naučiti to da evo, stvarno trebamo uživati u našim životima i prihvatiti ih onakve kakve jesu i evo, izgrađivati se u što boljem svjetlu i truditi se kroz život. Kako je to napravio Fra Didak Buntić, tako je i ovaj koncert ponovno ujedinio Hercegovinu i Slavoniju.